Suđenjem princu Fašniku, koji je optužen za sve fašničke splačine i sve loše što se dogodilo u protekloj godini, 198. samoborski fašnik došao je svom kraju. Fiškal ga je pred velikim auditorijem koji se okupio pokušao obraniti, no sudec je bio neumoljiv. Uklonjeni su sigurnosne zapreke, time su se ostvarili uvjeti za provedbu akcijskog plana. Grande finale se priprema večeras, princ već visi. Priprema se za ono kaj mu neminovno slijedi, ja sam obranu pripremil, pretpostavljam da mu neuspješna koji protekli 197 godina. Konzultirao se jesam i sa ovim Turudićem i Prodanovićem i Nobilom i svim ovim drugima, jeli, kaj nekaj znači u toj fiškalskoj komori, međutim nikak da najdemo ni jednu olakšavajuću okolnost. To su takve bedastoće da su naprosto neobranjive. Čega napadajte? Napada ga sudec, pa sudec je komorski pes, non stop kruži oko njega, za sve njega krivi. Dakle, i da je narod ponapijal, i da je narodu oči otprl, i da je narod, ne znam, napilaval na greh, na blud, na sve ono kontra onog normalnog života. Jeli, ja ne znam kak bi se uopće s tim sudcem ja u koštac uhvatil, kad je on premazan svim mastima i jasno on je predstavnik ovog evropskog tužiteljstva, jeli, on ima te lobije iza sebe, a ja sam evo mala odvjetnička samostalna kancelarija i sad se ti s tom hobotnicom jel, uhvati u koštac. Nakon što je prije dva tjedna predala vlast Slobodnoj Fašničkoj Republici, s odmora se vraća gradonačelnica Petra Škrobot. Dakle, kakav grad sam zatekla, to ću tek vidjeti sutra i uopće me strah zaviriti u gradsku blagajnu nakon ove fašničke vlade, jer bome su se raspojasali, bome su pošteno feštali i trošili. Zapravo me jako strah zaviriti u gradsku blagajnu, ali vidjet ćemo, uspješno ćemo se nositi sa svakakvim izazovima na koje naiđemo po povratku. Završni program ovogodišnjeg fašnika započeo je povorkom do Trga fašničkih velikana, koje su na čelu bili princ, raka, sudec i fiškal, a uslijedila je dodjela raznih fašničkih nagrada, koje su se uglavnom odnosile na najbolje maske. Maske imamo koliko hoćeš, jel? 7 u velikom finalu grupno, pa onda 6 pojedinačno, pa obiteljske maske, pa onda imamo Strakinu ligu prvaka, Pehar s velikim uhima kao osvojilo južno naselje, 3. lete uzastopno, pa onda imamo Strakotrg, pa imamo nagrade ove za pojedinačne maske, pa skupne maske, oni bi još jedan put prodefilirali na pozornici, imamo i mjesne odbore, 3 najbolja, kaj bi dobili isto tak besplatne porcije naših fašničkih specijaliteta za cijelo leto, jel pučka kuhinja fašnička za njih dela, dakle to su naši čuveni specijaliteti, češnovke na buzaru i ćevapi od hobotnice. Samoborom je kroz protekla dva tjedna prodefiliralo otprilike 200.000 posjetitelja, a brojke su dodatno povećane na završnoj večeri koja je okončana koncertima Severine i Leta 3. Severina nam dolazi evo za kraj, čuli smo da se veseli, da će nas posjetiti, očekujemo jako puno ljudi koji će doći podržati u njenoj pjesmi i u njenom nastupu, a nakon toga ni manje ni više nego Let 3 koji su zaista isto kraljevi scene na svoj način. A jako smo zadovoljni sa ovogodišnjim 198. samoborskim fašnikom, bilo je jako veselo, ludo, vrijeme nas je odlično poslužilo, pokazao se pun pogodak, povratak fašničkog šatora, prodefiliralo je evo skoro 14 glazbenika kroz ovu našu fašničku republiku, 3.500 djece zamaškarane prodefiliralo kroz našu pozornicu, oko 200.000 ljudi nas je posjetilo evo ovih dva vikenda i danas isto očekujemo veliki broj posjetitelja, tako da kako može biti nego odlično. Brojka od 200.000 ljudi koji ste sami rekli se iznenadila. Pa nije nas iznenadila, jer Samobor evo se pozicionirao u zadnjih godinu dana, možemo reći sa onim dočekom u podne koji smo već spominjali i sa svojim manifestacijama unazad godinu dana rastemo, znači prilagođavamo se tržištu, željama naših posjetitelja, uvijek nastojimo znači napraviti neki novi upgrade, tako da evo to smo se zapravo radili i zato smo otvorili dvije pozornice jer smo očekivali dosta veliki broj posjetitelja, ali evo hvala im svakome od njih koji je stavio masku i odlučio doći znači, u Samobor i prošetati se i uživati u toj ugostiteljskoj ponudi i u zabavi koju smo priredili i hvala svakome koji doprinio tome da naša manifestacija još više naraste. Svakako fenomenalne brojke, ono što nam je bio cilj da iz godine u godine rastemo u broju posjetitelja i u tome smo i uspjeli, prepun trg za svaki koncert, bez obzira na vrijeme jednom nam je samo malo kiša
zeznula, ali i to nije spriječilo goste, s kišobranima su bili na koncertu Urbana i bio je isto pun trg, a preko dana, cijelo vrijeme, sve puno posjetitelja i jako smo sretni što su rezultati toliko dobri i što je Fašnička Republika tako dobro živjela. A naravno očekujemo sljedeće godine još više i još bolje, jer uvijek si postavljamo još više ciljeve. Jedna od najvećih turističkih manifestacija u Hrvatskoj i ove godine nije razočarala, te će ju teško biti nadmašiti. No kako se bliži 200. godišnjica Samoborskog fašnika, sigurno će za 2 godine u Slobodnoj Fašničkoj Republici biti luđe i bolje nego ikad.